Spominuti sporazum bi omogućio redovnu programsku produkciju i isplatu plaća za obje radiotelevizijske kuće sa sjedištem u Sarajevu do donošenja celovitog rješenja naplate RTV takse na području cijele države BiH. Vjerujemo da će na sutrašnjem sastanku u elektroprivredi BiH ovaj sporazum biti potpisan jer se njime ispunjava maksima koju nerijetko ponavljaju najviši zvaničnici u našoj zemlji, a to je da treba pomoći BHRT-u, a ne ugrosti rad RTV federacije BiH. Sporazum osigurava BHRT-u da u prihodu je dodatnih gotovo 2,5 miliona maraka na godišnjem nivou, a upravo taj iznos RTV Federacije uz već izrađeni plan racionalizacije vlastitog poslovanja može podnijeti u idućih godinu dana, ne ugrozivši vlastitu programsku produkciju, plaće i doprinose. Podsjećamo da je RTV Federacije uprkos teškoj situaciji prouzročenoj jednostranim prekidom dosadašnjeg načina naplate RTV takse od strane uprave BHRT-a uspjela servisirati sve svoje obaveze te još uvijek nema dugovanja ni prema radnicima ni prema državi. Iz tog razloga nam je veoma važno da svi akteri razumno pristupe ovom pitanju i da gubitke koje sada bilježimo pretvorimo prihvaćanjem ovog sporazuma u dobitak za sve. Podcrtavamo da je ovaj sporazum u potpunosti u skladu sa zakonom za razliku od svih dosadašnjih prijedloga bilo usmenih ili pismenih koji su ozbiljno kršili zakon prijedlozi načela ovog sporazuma su Sporazum predviđa u svim dijelovima istovjetan način naplate RTV takse preko Elektroprivrede Bosne i Hercegovine kao i do sadašnjem periodu. Sporazumom se predviđa da RTV Federacije BiH na mjesečnom nivou naručuje korištenje tehničko produkcijskih kapaciteta BHRT-a u značajno većem iznosu koji bi dosezao oko 200.000 maraka svaki mjesec za BHRT, a sporazumom bi bilo precizno utvrđeno koje su to usluge i kapaciteti koji se naručuju. Sporazum podrazumijeva istovremeno potpisivanje i ugovornog odnosa na naplatu RTV takse putem elektroprivrede BIH i sporazuma između BHRTA i RTV Federacije BIH o povećanju narudžbi tehničko-produkcijskih kapaciteta.